Zamislite u negativu. 50 km dug otok pokriven stotinama jezeraca. Otok vidljivo gruba obala, umjesto kopna ima plitko more, a jezerca su unutrašnji otočići pokriveni palmama. To je atol. Takav atol, za cijelo najzanimljiviju arhipelagu od 26 sličnih, jest pod nama. Kafu u Maldivima. Na vanjskom koraljnom grebenu sjevernog Male atola, koji zajedno s nešto manjim južnim, objedinjuje Kafu. Britanci su 1956. izgradili, ili točnije nasuli, zračnu luku Hulule. Iz nje u glavni i jedini grad Maldiva, Male, smješten na samo kilometar i pol dugačkom otočiću. Može se jedino čamcem. Luka Male, čiji se prvi molo tek gradi, jedina je na Maldivima. Odavde tradicionalni domaći jedrenjaci Bateli i Doni, danas već opremljeni motorima, odvoze i dovoze sav teret i ljude iz 750 km dugačkog i 120 km širokog akvatorija Maldivskih atola, razasutih sjeverno i južno od ekvatora. Zbog posvud vrlo plitkih laguna, brodovi s gazom dubljim od pola metra ne mogu do unutrašnjih otočića u atolima. U Maleu danas živi četvrtina od ukupno samo 200.000 Maldivčana. Grad, danas jedina polazna turistička baza za odlazak na čarobne atole, utemeljen je još u 15. stoljeću. Bio je sjedištem sva 84 dosadašnja sultana, uvijek nezavisnog sultanata Maldivi, osim 15 godina u 16. stoljeću. Uz starijih 20, 1984. je sagrađena nacionalna džamija Velikog petka, koja može primiti 6.000 vjernika. U želji da vam pokažemo, po prosudbi znalaca, najljepše podmorje svijeta i izvorni život na atolima koji turistima nije dostupan, unajmili smo prikladan Doni i organizirali malu ronilačko-jedriličarsku ekspediciju. Uz skipera Mohamada i posadu Ismaila i Ahamada, s nama su i vodič Abdula i časnik iz Ministarstva obrane Nasir. Vlasti današnje Republike Maldivi ne dopuštaju nikakve turističke obilaske otoka na kojima žive Maldivčani, da bi posve sačuvali njihov izvorni život i prilično strogu muslimansku tradiciju. Gledajući u budućnost, to je prilično mudra odluka. Maldivi će ostati nepatvoreni Maldivi, dok su susjedna čarobna otoča, primjerice Sejšeli, već turistička instant industrija. Kako je većina otočića po Maldivskim atolima nenastanjena, bilo je vrlo jednostavno za turiste iz bogatog svijeta organizirati njihova geta udobnosti i čarobne lažne romantike raja na zemlji na privatnom tropskom otoku. Prvi od danas 59 takvih geta izgrađen je 1972. na otočiću Kurumba, u južnom dijelu lagune atola Sjeverni Male. Te godine talijanski turistički radnik George Corbin otkrio u tom smislu još neotkriveni raj u Indijskom oceanu, izgradio selo Kurumba i doveo prve bogate strance. Tako je utemeljio po prihodima sad već drugu privrednu granu na Maldivima, turizam. I poklonicima bezbrižnih paket aranžmana iz Europe, a sve više i iz Japana, Tajvana i Koreje, stvorio je iluziju posve nestvarnih atola, skrojenih po njihovoj želji. Vidjevši te luksuzne Maldive iz prospekata, usmjerili smo naš zeleni Doni, simboličnog imena Greenpeace, kroz koraljne rifove atola Južni Male. 90% stranaca koji posjećaju taj i susjedni atol Alif, športski su ronioci, koji dolaze doživjeti fantastični podmorski svijet Maldiva oko nenaseljenih otočića i grebena. Pristali smo uz otočić Ranali, na kojem se nalazi jedna od nekoliko sličnih ronilačkih baza na Maldivima, da upotpunimo našu opremu za put u svijet tišine i ukrcamo Markusa Hauka, izvrsnog poznavatelja atolskog podmorja. Kao ovu na Ranaliju, tako i sve ostale ronilačke centre na Maldivima vode Nijemci ili Talijani. Maldivčani još nemaju dovoljno iskustva u tom poslu.
plovimo prema vanjskom koraljnom rifu atola. Marijan, naš najiskusniji ronilac, podvodni arheolog, i Jasna pripremaju se za svoj prvi uron u Indijski ocean. Imamo dvije podvodne filmske kamere. Ovu u metalnom oklopu, koji podnosi dubinu od 100 metara, te drugu u plastičnom kučištu, sigurnom do 20 metara, uz prednost da se ta kamera može brzo izvaditi pri prelasku na nadvodne scene. Markus daje posljednje upute o ponašanju među nekoliko vrsta ovdašnjih grebenskih morskih pasa. Let's go. You are ready? Bravo, Rudo. There you go. Već na prvim metrima urona upoznajemo doslovno žive temelje na kojima leže u nadvodnom dijelu najviše 3 metra visoki Maldivi. Različiti koralji, suprotno uvriježenoj zabludi, nisu biljke, već nepokretne, a neke i pokretne životinje, koje žive i rastu na starim, mrtvim koraljima, nadograđujući se na njihove ljušture. U dubini od 20 metara oko koraljnih stijena kruže bijeli grebenski psi, koji, ako ih se ne izaziva hranom ili naglim pokretima, ne napadaju ronioce. Nemamo nikakvog oružja, ni najobičnije podvodne puške, jer su na Maldivima strogo zabranjene, pa smo vrlo oprezni. Već na prvom uronu, na dubini od 40 metara, snimili smo prvi trofej, veliku mantu. Opasne su zbog otrovne bodlje na leđima, a na Maldivima znaju narasti do težine od nekoliko tona. Hrane se planktonom i sitnim ribicama, a s morskim psima veže i zajednička karakteristika. Jedine su ribe na Maldivima koje rađaju žive mlade. Priučeni Markusovim flešom, znatiželjni psi približavaju nam se i do 3-4 metra. Jasna ima problema. Maglio se maska. No, unatoč tome, spazila je čudesni hir prirode. Potpuno bijelu murinu, albinca. Markus izvlači iz odijela hranu skrivenu za takve prilike. Kako ponašanje murina dobro poznajemo i iz Jadrana, imamo priliku da snimimo šou s murinom. Problem je što bi stotine žutih i crnoplavih tropskih ribica, koje se uopće ne boje čovjeka i kamere, također htjele jesti. Mario je kao i obično nezadovoljan scenografijom, gestikulira. Što čekaš, izvuci je prije nego što ribice ispune cijeli kadar. Markus joj daje veći zalogaj i Murina je napokon shvatila da za taj honorar mora nešto i učiniti. Počinje se polako izvlačiti iz rupe. To smo i željeli da procijenimo koliko je velika. Već se pomalo sprijateljila s Markusom. Dopušta mu da je škaklja po podbratku, no oprez je obostran. Murina slabo vidi i na sunce grize sve što se miče, a snažnom čeljusti oštrih zuba može odgristi prst i bez tako zle namjere. Ribari koje smo zatekli usred lagune atola Južni Male još nikad nisu na naš način vidjeli svoj podmorski svijet od kojeg žive. Na Maldivima, uz minimalne mogućnosti za zemljoradnju, ribarstvo je još znatno ispred turizma najvažnija privredna grana. Ribu ovdje love na osobit način. Preko veće nakupine koralja, promjera otprilike 5 metara, bace mrežu tako da se ta gromada nađe unutar, nazovimo ga, još otvorenog kaveza. Zatim ribar s maskom i dugačkom motkom nastoji istirati što više riba iz tog skrovišta punog rupa i ugodne sjene. Drugi u vodi istodobno polako odozdo i sa strane zatvara kavez. Lovina su neke ovdašnje živo zelene sardele. Kažu vrlo ukusne, a i dobar mamac za tune. Provlačeći se kroz labirinte laguna i vanjskih i unutrašnjih rifova, desetaka otočića, pri čemu naš Doni često strugne po kakvom višem koralju, pomalo shvaćamo sve apsurde ove, teško je reći, zemlje.
Maldivska vlada, možda jedina u svijetu, uopće ne zna kolikim područjem upravlja. Procjenjuje se da u svim maldivskim atolima ima od 2 do 13 tisuća otočića. Vlada tvrdi da pod jurisdikcijom ima 1190 otoka, od kojih su samo 202 nastanjena Maldivčanima, a 59 nenastanjenih pretvoreno je u turističke oaze za strance. Pazeći da se među hranom koju smo donijeli na brod ne nađe kakva konzerva svinjetine, uz ručak mudrujemo o činjenici da je ukupna površina tih priznatih oko 2000 otočića manja od 300 četvornih kilometara, jedva nešto veća od našega grada Zagreba. Podjelu dužnosti na Greenpeace-u u plovidbi organizirali smo u gvardijama. Jedna se naša gvardija 3 sata odmara, a druga s dijelom maldivske posade upravlja brodom. Jedino posao dizanja i spuštanja velikog Donijevog jedra nismo mogli pravedno podijeliti. Nismo vični takvim podizačima i vitlima. To mogu samo Ahmad Ismail i Mohamed. Nažalost, prema predviđanjima nekih znanstvenika, Maldivi su osuđeni da nestanu sa zemlje. Zbog poznatog efekta staklenika, tope se polarne ledene kape, a razina oceana raste. Prema najcrnjim slutnjama, na atolima će najprije sasvim nestati pitke vode, kišnice. A negdje do 2030. cijeli Maldivi, visoki od 1 do 3 metra, sasvim će potonuti u more. Zbog toga vlada već danas traži pomoć razvijenog svijeta koji je nepromišljeno prouzrokovao staklenik. Kamo s 200.000 Maldivčana. Pristali smo na jednom od većih otočića, Guraidu, na kojem živi oko 1000 ljudi. Uz pomoć malenog agregata za struju, muškarci se bave gradnjom tradicionalnih donija poput našeg. Rade to primjenom bakrenih zakovica prilično kvalitetno. Brod je ovdje temelj cjelokupnog života. Veći je dio dasaka iz uvoza, dopremljen iz Šrilanke, jer na otoku uz nešto povrće i kokosa od drveća uspijeva uglavnom samo kruhovac. Ljudi su ovdje izrazito niska rasta, dravitsko-sinhaleškog podrijetla i svi muslimani suniti, s naglašenom podjelom muško-ženskih poslova i dužnosti. Maldivi, kakve turisti u svojim izoliranim tropskim rajevima ne vide, jedna su od najsiromašnijih zemalja svijeta. U borbi za golo preživljavanje na atolima, koji će možda nestati već za 30 desetljeća, od najranije dobi rade i djeca. U plitkim lagunama prosijavaju pijesak, traže rijetke školjke u kojima možda ima biserja koje bi se moglo prodati u Malevu. Ženske su dužnosti vezane uz kuću, djecu i prehranu. Na pješčanim otocima, bez ikakve vode, osim rijetkih kiša, uz mnogo truda uspijeva malo kukuruza, prosa i jama. To žene prerađuju u prilično jednoličnu hranu s dodatkom ribe koju ulove muškarci. Ljuljačke pred kućama obvezni su dio slike svih maldivskih sela. Služe za rashlađivanje. Iz istog se razloga, obično jedina seoska ulica proteže od jedne do druge obale otočića. U tom tunelu pod palmama uvijek je ugodan propuh. Na sličan način, isključivo na domorodačkim donijima, koji su se jedini mogli provući kroz sve zamke atola, Maldive su istraživali i poznati svjetski znatiželjnici. Glasoviti Thor Heyerdahl, specijaliziran za tajanstvena otočja po oceanima, dokazao je da su ti atoli bili poznati još prije 2000 godina. Na raskrižju tadašnjih egipatskih, rimskih i mezopotamskih trgovačkih ruta jedrenjaka, tu su živjeli prastanovnici Redini, obožavatelji kulta sunca. Kasnije su doseljenici iz Indije i Šrilanke, zbog nedostatka prostora, gradili svoje hramove na ostacima redinskih svetišta. To objašnjava činjenicu da su sve džamije na Maldivima i danas okrenute suncu, a ne Meki, kao u ostalim islamskim zemljama.
Na otočiću Kejodu i atolu Vavu vidjeli smo da se i danas sve građevine još pretežno grade na način redina, od najtočnije rečeno životinskog kamena. Zbog nedostatka bilo kojeg drugog građevinskog materijala, vlasti su Maldivčanima dopustile kamenolome na starim mrtvim koraljnim rifovima unutar laguna. Vanjske grebene na rubovima atola ne smiju dirati, jer služe kao jedini valobrani od bijesa oceana. Završne dijelove zidova kuća danas već ponegdje dozidaju opekama od pjenastog betona, dovezenim iz Malea. A krovove, umjesto palminim lišćem, pokriju ružnim valovitim limom. No sve ostalo na građevinama po tim otocima, selima, proizveli su koralji. Još su arapski trgovci, koji su se u 14. stoljeću na putu za daleki istok zaustavljali na Maldivima, te atole zvali otočje novca. Tu su skupljali najvrednije kauri školjke, kojima su se tada služili kao novcem i u Africi i u Aziji. Unatoč tome što je kauri školjka danas simbol na maldivskim rupijama, većina stanovništva uopće se ne služi novcem. Sva svoja dobra međusobno razmjenjuju po prastarim običajima. Strancima je, čak i u znanstvenim istraživanjima, najstrože zabranjeno davati im novac. Zbog toga je, a i radi očuvanja ostalih tradicija, svakoj ekspediciji pridodan predstavnik vlasti, poput našeg Nasira. Ovdje je tradicionalna muška igra, jedna vrsta šaha, koju uvijek kibiciraju i dječaci. Žene igraju svoju igru, Kong Kak, u kojoj na početku, u svakoj od 14 rupa, ima po 7 sjemenaka. Smisao igre jest da pobjednica odnese kući što više sjemenaka. Jedna od neobičnih povlastica maldivskih žena jest pušenje vodene lule, kojem se iz poštovanja moraju pridružiti i strankinje, gošće otoka. Ujutro smo zaplovili prema zapadnom rubu atola Vavu. Uz tamošnji vanjski rif, jedne od najbogatijih ribljih pošta na Maldivima. Kao da to želi odmah potvrditi, na našoj panuli, čim smo je spustili u more, javila se oveća tuna, teška oko 7 kg. Naš policajac, Nasir, veseli se od sveg srca. Napokon je nekog uhitio. Stručnjaci tvrde da 3/4 ribljih vrsta koje žive oko koraljnih grebena u svijetu žive u vodama Maldiva. To je više od 700 vrsta. Milijarde tropskih riba, nevjerojatnih oblika i šara koje se ne boje čovjeka. Rifovi maldivskih atola najveći su morski akvari na svijetu. Zaronili smo uz vanjski greben otočića Kunavaši. Markus poznaje to podmorje kao vlastito dvorište. Možda imamo sreću da upucamo i rijetke fototrofeje, pa smo pripremili obje kamere i 3 fotoaparata. Na dubini od 25 metara naišli smo na 3 kapitalca, velike ribe donekle nalik na sredozemne kirnje, no ove su primjetno ljenije, valjda im je sjesta. Nakon više od pola sata ronjenja, pun pogodak. Marijan ispazio jedno od najrjeđih maldivskih podmorskih bića. Zovu je riba lav, zbog raskošne leđne peraje u obliku lavlje grive. Za potpun ugođaj atolskih podvodnih savana pobrinuo se i leopard. Iznimna vrsta murine, čak i u ovom ludo nestvarnom svijetu tišine. S Vavua smo zajedrili 40 km preko otvorenog mora prema najvećem u sjevernoj skupini atola, Alifu, dugačkom 80 km. Usput smo ulovili pravu beštiju. Barakudu, dugačku, izmjerili smo, 142 cm. Abdula nije odolio da se ne slika s tom zvijeri. Takav kapitalac
događaje čak i na Maldivima. Približili smo se dugačkom zapadnom rifu Alifa, nagađajući da li on prema teoriji Charlesa Darwina živa nakupina koralja na rubu kratera podmorskog vulkana, koja još raste, ili je već mrtvi greben koji pod utjecajem staklenika tone. I tu ćemo zaroniti. Prema ovdje strogim propisima svi navlačimo i sigurnosne prsluke, a Marijan podešava Aladina, pametni mali kompjutor koji umjesto nas misli o svim uvjetima ronjenja. Najprije smo naletjeli na zaljubljene ribice, najčešći motiv na maldivskim turističkim suvenirima. Zabavljale su nas i raznobojne papigaste ribe u slalomu među koraljima, polipima, koji se hrane usisavajući more s planktonom kroz te svoje siske i cjevčice. Jasna svakako želi snimku za uspomenu s pravom prašumom žuto-zeleno-srebrnih poluprozirnih ribica koje su se sakrile u sjeni pod stijenom. Iako snimatelji pokazuju ok, nije baš ok. Vražje ribice uvijek žele biti jedine u kadru. U tom jedinom istinskom maldivskom raju nitko ne haje za nas. Sve živo ovdje nas jednostavno prihvaća kao sastavni dio šarene faune. Nekakve tuljane koji plivaju u oblacima mjehurića zraka. Kornjača je odmah pristala da nas prijateljski malo i povuče. Tuljani su se, upijajući njezin svijet, čini se umorili kad toliko pušu. U nekakvim europskim priručnicima i provizornim kartama tražimo najbolji kurs prema sjeveru atola Alif. Naša posada, nevjerojatno spremna kad treba pronaći prolazi kroz najzamršenije rifove, ne vjeruje previše kompasu i karti. Većina Maldivčana još plovi po osjećaju, smjeru valova, suncu i zvijezdama. Zaronili smo u zgreben mastile na maldivskom divehi jeziku riblje glave, jednom od najbogatijih ribolovnih područja. Podmorje je zapravo sve od čeg žive Maldivi. 50% svih prihoda donosi ribarstvo, sljedećih 40% turizam, začet 1972. u kojem danas već dominiraju niskobudžetni športski ronioci. Ostatak se svodi na jednu brodarsku tvrtku i jednu tvornicu ribljih konzervi, cijelu industriju Maldiva. Nekoliko od 18 naseljenih otočića u atolu Alif živi isključivo od morskih pasa. Ovamo uz relativno neopasne bijele i sive grebenske pse zalaze i nepredvidivi krvožedni tigar šarkovi. Stoga smo osobito oprezni, usporenih kretnji. Kavez iz kakvog se obično razdražuju i snimaju psine nismo htjeli, a jedino oružje, udari ga kamerom u nos, radije ne bi iskušali. Kubu Rudu, otočić unutar atola Alif s oko 500 stanovnika, živi isključivo od morskih pasa i skupljanja morskih krastavaca. Opasno lovljenje morskih pasa iz malenih donija, naravno, muški je posao, ali i priprema mesa za sušenje i ostale svrhe. Posebno je na cijeni šareno prugasto meso tigar šarkova, kažu vrlo ukusno. Ovdje se, kao i na drugim atolima, iskorištava sve od tako dragocjene lovine. Iznutrice, srce, jetra, kože i kosti. Tako, kuhanom srcu i jetrima morskog psa, čija se mast ne topi na suncu, dodaju mini i dobivaju gadno, smrdljivo, no izvrsno brtvilo za impregnaciju čamaca. Pse love nekoliko milja dalje uz vanjski koraljni rif, a svaki tjedan ulove od 10 do 15 većih pasa, čija je vrijednost
onog što mogu prodati, oko 1100 dolara. Dakle, 2 dolara po stanovniku Kuburudua. Taj maleni narod, 200.000 duša raštrkanih na 2000 otoka, praktički nema vojske i policije. Zbog ničeg na atolima, nitko ih nije htio ni kao koloniju. Interese Maldiva do 1978. štitila je Britanija, a poslije Indija. Članica Ujedinjenih naroda od 1965. Republika Maldivi dala je razvijenom svijetu najljepše atole našeg planeta za užitak bogatih i znatiželjnih.